Zanimljiva priča iz Hercegovine. Na području Trebinja procvetala izuzetno rijetka vrsta visibabe. Visibaba kraljice Olke. Posljednjih godina snježno-bijeli cvjetovi nisu neobični polovinom jeseni na području Trebinjske šume, a tek nedavno potvrđeno je da je riječ o rijetkoj vrsti. Visibaba kraljice Olge raste na skrovitim mjestima, zahvaljujući toplijem vremenu, procvjeta krajem oktobra. Sada smo ju u Trebinjskoj šumi pronašli u decembru. Dobila je ime po Olgi Konstantinovoj, ruskoj princezi, a kasnije grčkoj kraljici. Stručnjaci su utvrdili da nije riječ o običnim proljećnim visibabama koje je izmamilo lijepo vrijeme i koje su u narodu poznate kao vjesnici proljeća. Do sada nije zabilježena u Republici Srpskoj, mada je kod nas ovdje na jugu relativno česta i svi smo mi makar vidjeli negdje u oktobru ili novembru kad počne da cvjeta. Karakteristika je njena da cvjeta ranije u odnosu na ove visibabe ostale, znači cvjeta negdje ovako u jesen kad je lijepa jesen kao ove godine. Ovo je već blizu je kraja njenog cvjetanja. Šta je za nju još karakteristično, prvo izbaci cvijet pa se onda tek pojave listovi. Osim juga Hercegovine, potvrđeno je da visibaba kraljice Olge raste još na manjim područjima Sicilije, dijela Grčke i u području Konavala kod Dubrovnika.